kampanji smo dodali protiv žena, djevojčica i našega planeta Zemlje. Milijardu žena u ovom trenutku je zlostavljano. Milijardu žena u svijetu. Hrvatska, nažalost, i nije iznimka. Ali milijardu stabala je posjećeno. Naše su rijeke, naše su šume devastirane. Eksploatira se preko mjere ono malo resursa koje nam ostaju. Nasilje i nad planetom Zemljom treba prestati. Dok danas govorimo ovdje, čuli ste od kolegica, svake 15. minute jedna žena će u Hrvatskoj doživjeti neki oblik nasilja. U 30 godina ženske udruge su podržale žene da izađu iz nasilja. I rekla bih da su i žene, kao što i zahvaljujući i medijima, dakle nasilje jeste prepoznato. Mnoge žene su izašle iz nasilja ili traže pomoć. Ovo je i njima u čast, na njihovoj hrabrosti da kažu ne nasilju. Međutim, ono o čemu danas smo govorile je institucionalno nasilje. Nasilje u kojima se ne prepoznaje što nasilje znači za žene ili djevojčice, zato što institucije, na kraju krajeva vidjeli ste, čuli ste, presude koje se donose su posve neprimjerene i na neki način podržavaju nasilje da traju. Nema isprike za nasilje da je netko dobar susjed, ili da je netko ljubomoran, ili da je netko branitelj, ili da je netko župan. Nema isprike za nasilje. Trebamo svi zajedno poraditi od vrtića do nasilja koje se događa danas osobama starije životne dobi. Treba progovarati o drugim vrstama nasilja, kao što je ekonomsko nasilje nad ženama. Što znači ako žena je smještena u skloništu, mora izaći iz skloništa da nema krov nad glavom, jer nasilnik ostaje u domu, a ona s djecom izlazi. Što znači ako nije ekonomski osigurana, da se mora vratiti u primarnu obitelj ili da se mora vratiti nasilniku? Apeliramo ponovo da svi oni koji bi trebali sudjelovati u sprječavanju nasilja, da to rade na način da žene ohrabre, da obrazujemo jedni druge, da budemo susjedi koji ne kažu da se to nas ne tiče i da na kraju krajeva zaustavimo nasilje nad ženama, djevojčicama i planetom Zemljom. Jer što ćemo ostaviti našim djevojčicama? Što ćemo im ostaviti ukoliko se nasilje nastavi? U ovom trenutku dok to govorim, milijarda ustaje se događa i u drugim gradovima u Hrvatskoj, kao što znate, ona je simbolično vezana uz Valentinovo. Valentinovo koje, eto, ovako su nam ga komercijalizirali. Ali umjesto crvenih ruža, čokoladnih srdaca, mi trebamo bolje razumijevati jedni druge. Dakle, Valentinovo ovaj puta znači ne nasilju. Različite akcije će se događati danas, nešto se dogodilo jučer, dogodit će se sutra, ne samo u gradovima kao što su Rijeka ili Split ili Zagreb, dogodit će se u malim gradovima kao što su to Slatina, Križevci, u Vukovaru dakako, u Krapini, u Varaždinu. Molim vas, popratite i druge akcije koje se događaju uz milijarda ustaje protiv nasilja nad ženama i djevojčicama. Mišnje izvolite.